Dobro večer, moje vjerno biračko tijelo. Nažalost, jučer nije došlo do susreta kod Hare Krišne sa mnom i sa Pernarom i sa još jednim saborskim zastupnikom. Jednostavno nisu došle, ali se zahvaljujem Marijanom iz Hare Krišne koji je pozvao na sve i mi smo se svi nadali da može raspravljati o glavnim temama, mi kao dva predsjednička kandidata, da ljudi vide koje su naša stajališta. No sve u svemu, ispalo je dobro, jer valjda iskoristite sve situacije i tu se zahvaljujem Marijanom iz Hare Krišne koji mi je poklonio ovu knjigu. To je knjiga za vođe, za buduće vladare, za kraljeve, za predsjednike. I tu je opet bila sreća u nesreći, jer su mu miševi nagrizli ovu knjigu, pa mi je ona dal besplatno. Onda sam se jučer kupio drugi dio, tako da imam čim više te vedske mudrosti, koja je odlična za buduće vođe i tu stvarno mogu ih svima preporučiti i da vam dam jednu probu tih savjeta iz te knjige da vidite koliko to doista dobro. Evo tu piše primjerice na strani 25 knjiga 2: biti vođa ne znači odnijeti pobjedu na natjecanju popularnosti. A to se upravo bude sad činilo. Ili ako imate vremena da vam pročitam jedan odlomak: ironično je što ljudi koji bi mogli biti najbolji vođe često izbjegavaju položaje vođe. To vrijedi i o svjetovnim i o duhovnim sredinama. Oni koji žude za položajem često posjeduju najmanje kvalifikacija. Umjesto da žele služiti druge, žele njima upravljati. Vodstvo im omogućuje polje na kojem će koristiti moć da bi upravljali drugima. Kad građani nemaju dovoljno razvijenu svijest da potiču dobro vodstvo i kad je vodstvo postalo tako degradirano da navodi ljude da na još veću degradaciju, svjetski manipulatori, prevaranti i na druge načine motivirane osobe preuzet će vlast u svoje ruke. To možemo vidjeti proučavajući gotovo svaku zemlju u svijetu, bilo kroz njenu povijest, bilo kroz tadašnju situaciju. Mnogi su američki predsjednici postali milionaši jer je njihova moć došla s novcem, prestižem i političkim savezom. Tirani se slažu s tiranima, eksploatatori s eksploatatorima. Oni koji bi mogli na najbolji način služiti čovječanstvo ne mogu uvijek imati tu priliku. U današnjem svijetu često je nemoguće postati vođa bez pomoći podzemlja. Kad se čini da je ovo svijet prevaranata i prevarenih, gdje su glavni interesi sebičnost i promicanje grešne kulture? Brišma kaže da je kralj u biti čovjek od djelovanja, a ne od sudbine. Djelovanje značajno utječe na sudbinu. Danas u području vodstva ima ljudi koji idu u jednu krajnost plašeći se preuzeti ulogu vođe ili idu u drugu krajnost i manipuliraju ljudima zlouporabljujući svoj položaj vođe. Upravljaju ljudima ne vodeći ih u pozitivnom smjeru. Ako se vođe plaše vođenja, onda oni zapravo i ne vode. Voditi druge znači razumjeti polje djelovanja i ono što je nužno za dobrobit drugih. Razumijevajući to, istinski vođa mora voditi, koordinirati i djelovati na temelju onoga za što zna da je pravilno. Voditi znači voditi iz čela, vlastitim primjerom. Bhishma Deva izjavljuje da vođe moraju biti spremni djelovati, vođe pokušavaju upravljati sudbinom, umjesto da dopuštaju sudbini da njima upravlja. Vođe ne čekaju da se stvari dogode, već čine da se dogode. Vođe nisu potpuno ovisni o svojoj okolini, nego okolnostima u kojima se nađu. Oni stvaraju okolinu. Evo, ta knjiga je puna takvih dobrih citata.
tak da bude meni od koristi. No, morate znati da Vede su mnogo bliže izvornom kršćanstvu i Isusovom učenju nego, na primjer, suvremena katolička crkva. Hare Krishna imaju po meni potencijala ako bi se prilagodili morfogenetskom polju nove lokacije. Jer oni su doveli tu religiju iz Indije k nama, ali religiju koja se promijenila. Indijci su dobili od slavensko-arijskih ljudi te Vede i oni su u biti Indijce civilizirali. Jer su Indijci prije bile nešto poput onih Indijanaca Južne Amerike gdje su se vršili rituali žrtvovanja ljudi i slično i doveli su im kulturu. Ta kultura je onda par tisuća godina u Indiji se udomila i sad se to k nama vraća. Znači, mi moramo to osvježiti i moramo prilagoditi to. Tako da bude onda kroz te arijsko-slovenske Vede nama opet pristupačnije i lakše mi prihvaćamo to. Isto tak, biljku iz Indije je teško zasaditi na našoj klimi. Treba izabrati odgovarajuće bilje ili nakalemiti to bilje na našu domaću sličnu biljku divljaka. Treba reorganizirati, po meni, Hare Krishna i prilagoditi popratne elemente kulturnom nasljeđu nas Europljana. Primjerice da se onda ubacaju nekakve keltske elementi, jer Hare Krishna, kad bi bili bijelo obučeni, djelovali bi gotovo kao neki druidi. I kad bi se ona pjesme možda isto promijenile, da možda ne pjevaju Krishna, nego pjevaju naše staroslavenske bogove, to je puno bilo prihvatljivije našim ljudima. Globalizacija je omogućila sada import novih vjera drugog kraja svijeta. Ali regionalizacija nakon kolapsa globalne civilizacije dopustit će da prežive tek ono što je dostupno doma. Znači, neće više biti za Krišne začina s Indije, ne bude više mirisnih štapića, ne bude više svile. Tako da kad bi oni se prebacili na domaće resurse, na domaće, to je puno više doprinijelo, po meni, razvoju te vjere ili filozofije Hare Krishna. Ja mislim da istina je uvijek zapravo samo jedna, a nove vjere su kao izvor iz kojeg izlazi neka zrela ljekovita voda da izleči bolest tog društva i trenutno stanje koje je u tom društvu. I onda čim dalje ta religija, čim duže postoji, isto kao dok rijeka teče nizvodno, ona se sve više i više zaprlja. Primjerice, Isus isto nije htio da se netko moli njemu, a kamoli nekakvoj njegovoj majci Marije. Ona je bila obična žena, ili pak nekakvim svecima, nego je htio da se moli ljude samo Otcu Bogu. Ali vidite sad, kaj imamo u tom kršćanstvu, do čega to sve došlo. Znači, sve je to degeneriralo. A ovo štovanje krave mene osobno posjeća kod Hare Krishna ili kod Hindusa na ono zlatno tele kod Mojsije. Ili mislim da se to je to bio demon Bal. Tako da to isto nama dosta odbojno. Onda imate ono isto da se Božje ime ne bi trebalo zvati ili koristiti uzalud. Kod Židova čak postojala smrtna kazna i kamenovali su se oni koji bi bez veze izgovorili
ime Božje Jahve, a kamo li da bi sad se nekakve pjesme pjevale, kao na primjer mantre. To djeluje na mene osobno, možda se i varam. Djeluje kao neko ruganje. Ruganje okay, za ljubomornom Bogu, kojim se onda pjeva stalno ime drugih bogova, Krišna i Rama. Znači samo da Bog isto veli da se njega ne prikazuje ko slika, on se ne može prikazati, on je duh. Dakle, ne možemo isto smatrati te kipece da je to stvarno Bog, to mogu biti samo neki demoni, kao na primjer Satana koji žele biti Bog. Tako da to da nas osobno djeluje kao satanizam. Slično je isto bilo kod Bude. Buda sam nije htio i bio protiv idolopoklonstva i dopustio je, ako bi se već on prikazao, nek se prikaže kao cvijet lotosa. To je bilo za vrijeme njegovog života. A vidite sada koje je to katastrofalno stanje u budizmu, koliko ima tih kipeca s Budom. Tako da je sve izmaklo kontroli i otišlo je u krivi smjer. Zapravo sada je stanje katastrofalno. Islamski fundamentalizam, na primjer, predviđa smrtnu kaznu za idolopoklonstvo. Isos donekle akceptiraju muslimane jer je isto jedan od njihovih proroka u Koranu. Mario ne prihvaćao i uništavaju njene kipove gdje ih nađu. Ali, kao što vidjeh jučer, Hare Krishna prakticirao jedan od najžešćih oblika idolopoklonstva. Primjerice, zalijevaju satima njima sveti kamen kojim su nacrtali oči mlijekom. I bave se možda čak nesvjesno vudu magijom. Jer to je jedan oblik vudu magije. Ako na primjer ili čim taj kamen ili neka lutka prestane biti objekt obožavanja, može se pretvoriti u poltergeist ili energetski vampir. I to je zbog njednog samoodržavanja i energije koje stvara emocija straha. Jer cijelo vrijeme kada neka sekta ili religija štuje neki kipec, neki kamen, oni vrše obrede svi u čast njemu i svoju energiju prebacuju na taj objekt i stvaraju jedan elemental. O tome sam pisao u mojoj knjigi Prožitaj apokalipso. I onda taj elemental je sve jači i jači čim se više štuje. I kad na primjer propadne jedan takav grupa i te lutke završe na otpadu, neko dijete to nađe, odnese to doma na primjer, tu može biti gadnih posljedica i isto da se pojavi taj poltergeist. To isto, da budemo sad fair, to važi i za ikone pravoslavaca i te kipece katolika. Znači, idolopoklonstvo nije za preporučiti. To važi za sve religije. I onda, zašto pametni ljudi izbjegavaju religije? Zato što samo zalužene budale piju vodu, njima svete reke Ganges, po kojoj plutaju crkotine životinja i leševi ljude, na primjer. I onda se pitam, je li itko rekao doista od tih izvornika koji su tu religiju bilo koju osnovali, da treba štovati neke rijeke, neke brda i slično. Valjda nisu, ali su njihovi nasljednici počeli s tim. I tako je to onda krenulo da dalje na zlu. Ali mudar čovjek, on pije iz izvora, a to su uglavnom knjige sa izvornim učenjem.
svejedno iz koje religije, jer izvorno učenje je uvijek uglavnom istina. Tako da isto mogu preporučiti, na primjer, vedsko znanje. Tu isto ne piše da treba štovati neke kipece ili kamenje zalijevati sa mlijekom. Primjerice, morate znati da najviše zagađuju inače rijeke su rijeke ljudi tamo gdje je koljevka čovječanstva, jer tamo žive narodi koji u biti ne cijene prirodu i zagađuje. I onda primjerice ako gledate sad Aziju, Afriku i slično, tu najviše smeća pluta onda u oceane i ta mikroplastika, i to je ono žalosno. Da zapravo oni koji su navodno stvorili civilizacije uništavaju sad ovu našu civilizaciju. I tu su one najzagađenije rijeke tog trećeg svijeta. Religije isto kak i rijeke degeneriraju. Kak se rijeke zagađuju, ne? I tu ona na kraju rijeke gdje je delta, tu se ona zna račvati u nova korita, a i religije se isto račvaju u nove interpretacije. Znate sami da je prvo je bio valja Talmud, židovski i stari zavjet, onda je došlo kršćanstvo i novi zavjet, nakon toga Kuran, onda su je to isto počeo račvati u ortodoksne, pravoslavce, na kraju sad u Jehovne svjedoke i koga već god. I sve više se izgubilo ono izvorno znanje i mudrost. Tako je isto i sa riječnim deltom. On se zamulji, kad se uspori, postane baruščina, voda je otrovna ili je čak zaražena. Isto tako i te religije. Ali jedno što možete činiti je okružiti se s ljudima s kojima zajedno možete napredovati i onima koje vas ne koče ili sputavaju u djelovanju. Tako ja isto sad ovo izbornoj kampanji imam mali broj ljudi, manje nas je od 10, ali smo djelotvorni. Ako bi više ljudi uzeo samo jednog lošeg, on bi mogao usporiti i zakočiti cijeli proces. I onda sam jučer pokušao doznati šta Hare Krishna, ko je njim neki savjet, nešto korisno da od njih naučim. I onda je ispalo da po njima bi zapravo bilo najpametnije, ako je njihovo učenje točno, da zvučnike preusmjerimo s hrvatske strane na Bihać i onda puštamo njihove mantre Hare Krishna, Hare Rama, je to navodno čovjeka oplemeni. I onda bi valjda iz šume izašli migranti kao pitome ovčice, a ne kao divlji vukove. To je bio onaj moj zaključak, kaj je inače totalno irealno. A moje snimke su isto bile beskorisne zbog zvučnog ometanja i slično i predugo je trajalo. I, na pitanja smo previše prešli u širinu i onda ko će od vas gledati 2 sata blebetanja. A imao sam još i drugi izvor, a taj ne želi objaviti svoje snimke jer smatra snimke čistim sotonizmom i štetnim za gledatelje, pogotovo ove mlade. U 2 sata razgovora, tamo na kraju dok je bio gotov program, nisam uspio pokrenuti se s mrtve točke jer je se sve svelo na beskorisno filozofiranje bez konkretnih rješenja. Mi smo zapravo zaglibili u filozofskom idiotizmu bez uzemljenja sa prirodnim zakonima. Tu su, na primjer, paralele sa padom izraelskog hrama kod rimske opsade. Branitelji su napustili svoje položaje da slušaju u hramu kak rabini raspravljaju o tome da li su anđele muškog ili ženskog roda.
znači napustili su položaje i Rimljani su mogli naravno osvojiti taj hram. Tako i sad isto imamo zapravo sličnu situaciju. Neprijateljska vojska prolazi kroz Hrvatsku, ide prema, dalje prema zapadnoj Europi, a mi raspravljamo je li to doista, jesu dosta to neka vojska, jesu to žene i djeca. Tako da se moramo malo skockati, inače ćemo završiti kao i Židove, jer nije bitno da li je anđeo muškog ili ženskog roda, nego bitno je da mi obavljamo sada i tu svoje dužnosti. A svaki nekad obavlja svoje dužnosti koliko može i kako najbolje može. Tako da se isto još jedan puta zahvaljujem Marijanu iz Hare Krishna na knjigama. I uvijek treba iz svega uzeti ono najkorisnije i najbolje i to, a ovo drugo odbacite. Znači, meni je drago ovo vedsko znanje i bit će mi od koristi u predsjedničkoj kampanji kak god ispala, ali naravno i dalje i u buduće. Sve ovisi o sudbini kako će nas naći, a nadam se da ćemo na kraju krajeva onda mogli pričati o tim vremenima danas kakve su bile i kaj smo onda doživjeli do onda kad ćemo to prepričavati uz logorske vatrice. A do onda, dragi moji gledatelji, sljedbenici, biračko tijelo, laka vam noć.